Holding, druga je Dječji bolnica Srebrnjak. Počet ću sa Zagrebačkim Holdingom. Znači, moja dužnost i moj mandat koji sam dobio od građana jest da djelujem kada stvari ne funkcioniraju. To je moja odgovornost prema građanima, to je moja odgovornost prema upravljanju ovim gradom. S obzirom da je Zagrebački Holding velik i kompleksan sustav, ono što je ključno da bi se desila reforma Zagrebačkog Holdinga i da bi Zagrebački Holding pružao građanima kvalitetne komunalne usluge, bitno je da cjelokupna uprava dobro funkcionira uz potporu skupštine, nastav skupštine i nadzornog odbora. Tu je bilo napetosti na relaciji od početka bivših članova uprave i nadzornog odbora, međutim, takve napetosti nisu rijetkost i u drugim poduzećima. Međutim, nakon što smo na javnom natječaju izabrali tri nova člana uprave i nakon što se oni nisu uopće niti informirali o ključnim temama vezanim uz poslovanje Zagrebačkog Holdinga od starih članova uprave, nakon što ih se nije uključivalo u donošenje odluka ključnih za Zagrebački Holding, morali smo intervenirati. To je moja dužnost i mi smo to isto tako odmah u tom smislu napravili. To se jednostavno ne može tolerirati. Jest da tko god misli, znači pojavljaju sad se šire i različite objede o nama da želimo, ili optužbe, da želimo koristiti Zagrebački Holding za korištenje vlastitih financijskih interesa, ja potpuno odbacam takve optužbe i imam ono što mogu reći bilo kom, ako ima ikakve optužbe, neka tuži i mi smo spremni se s time nositi. Neka pokrene bilo kakve tužbe ako smatra da smo mi napravili bilo što protuzakonito. Napravili smo ono što je bilo apsolutno naša dužnost. Znači, moja savjest je čista, moja odgovornost je i dalje velika i moja odlučnost je u tom smislu čvrsta. Što se tiče Dječje bolnice Srebrnjak, znači danas su se pojavile u javnosti, odnosno postale su poznate javnosti, pa tako isto tako i članovima upravnog vijeća i meni, nove izjave iz prošlosti doktora Richtera, i on je s obzirom na situaciju da je ovo sad postao potpuni uteg da bi uopće mogao upravljati Dječjom bolnicom Srebrnjak, se povukao iz postupka, znači imenovanja za ravnatelja. Isto tako, cijelo upravno vijeće koje sam ja imenovao, znači svih četvero članova upravnog vijeća, je s obzirom na situaciju u kojoj smo svi skupa dovedeni, isto tako podnijelo ostavke. Oni će te ostavke zapravo sami isto tako javno obrazložiti, javno komunicirati i time zapravo mi ćemo u najkraćem mogućem roku imenovati novo upravno vijeće i to novo upravno vijeće će pokrenuti novi natječaj za imenovanje ravnatelja ili ravnateljice Dječje bolnice Srebrnjak.